Dobar dan. Nalazimo se u uredu Udruge osoba s invaliditetom Županije Zapadno Hercegovačke, gdje ćemo danas obaviti jedan razgovor sa predsjednicom te udruge Zorom Mikulić. Gospođo Zora, možete nam ukratko reći koja je intencija razlozi bilo osnivanja Udruge invalida Županije Zapadno Hercegovačke i malo o vašem radu u proteklom periodu. Može, vrlo rado. Udruga osoba s invaliditetom je utemeljena 2005. godine s ciljem animiranja, okupljanja i pomaganja osobama s invaliditetom na ovom prostoru sa naglaskom na djecu s invaliditetom i osobe s invaliditetom civilnog podrijetla, jer te godine se apsolutno nije pričalo o osobama s invaliditetom koje su po kućama zatvorene i ne izlaze iz kuće i o njihovim pravima, jer je to još neko postratno vrijeme kad su ratni vojni isključivo istupali svojim pravima. Uz dužno štovanje, ja sam osobno osjetila potrebu da ima jako puno djece s invaliditetom, osoba s invaliditetom koje trebaju pomoć, kojima treba jedna udruga gdje bi oni mogli naći odgovore na svoja pitanja i odgovarajuću pomoć u granicama svojih mogućnosti. Ni sama nisam vjerovala da ćemo doseći ovaj nivo, dakle 16. godina djelovanja udruge. Danas brojimo preko 1300 članova, od toga ih je više od 300 preminulo u ovo zadnje vrijeme, jer invaliditet nije samo rađanje, postoji više načina stradavanje, oboljevanje i rađanje. Mi kroz naš rad dali smo zbilja naglasak na djecu s poteškoćama u razvoju i djecu s invaliditetom kao i stare i nemoćne. Čini mi se da su te kategorije nezaštićene, da im treba jako puno potpore, pomoći, kod njih su bili problemi nagomilani i dan danas postoje, ali se sukladno mogućnostima i vremenom po uzoru na druge zemlje, pogotovo na Republiku Hrvatsku, pratimo njihove projekte, programe, prava, mi idemo korak po korak sa rješenjima tih problema. Svake godine naš tim, imam dobar tim, 19 ljudi je radilo manje više sa visokom stručnom spremom kroz razne projekte u ovoj udruzi. Mi pravimo program rada za iduću godinu, onda snimamo situaciju u okruženju, šta bi mi mogli uvesti, kako bi na najbolji način mogli pomoći osobama s invaliditetom i njihovim obiteljima. Tako smo prije par godina uveli treninge za djecu i odrasle osobe s invaliditetom u prvoj osnovnoj školi uz pomoć Ministarstva obrazovanja, znanosti, kulture i športa u Širokom Brijegu. Pa smo krenuli sa zapošljavanjem koji je krucijalni problem društva općenito i zdravi ljudi, da ne kažem, su u teškoj poziciji, posla nema, ekonomska situacija nije baš najbolja, ali uz pomoć Fonda za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba s invaliditetom, koju mi maksimalno koristimo i za naše potrebe i za potrebe svih koji nam se obrati, radimo za njih aplikacije, pratimo na izvršenje tog projekta i do kraja odrađujemo sve što treba našim članovima. Hvala Zore na tom istaknom obrazloženju, međutim i vi ste Zore svjesni kao i mi ispred Udruge zvojačnih branitelja HVO, odnosno zaboravljenih branitelja, kako se ništa ne može kvalitetno stvariti dok se ne okviri u zakonodavnu formu. Dakle, naše čitatelje i ljude, invalide, vjerojatno zanima početak vaše borbe kada je se ratovalo za usvajanje zakona o osnovama socijalne zaštite u kojem su našli mjesto invalidi i koji su konačno dobili mjesečnu novčanu naknadu za njihovu invalidnost. Koliko je nama poznato, ja sam baš bio tu svjedokom, da ste vi invalidi bili zauzeli parlament nekoliko dana kako bi se taj zakon usvojio. Možete nam nešto reći o tim danima borbe za usvajanje tog zakona o osnovama socijalne zaštite?
To je bila vrlo teška, početak 2006. godine. U zakonu je osmišljen zakon o osnovama socijalne zaštite, znači papirnato zakon donesen, a u poziciji nije ni jedna marka osigurana sredstava po osnovu naknade na osnovu invaliditeta. Mi kad smo to vidjeli nismo mogli dozvoliti da samo formalno nešto obeća, da konkretno nema, niti su pripremljeni instituti za medicinsko vještačenje kako bi odradili, niti je parlament donio odluku o dodjeli novčanih sredstava o toj poziciji za isplatu tih naknada. 9 dana i 9 noći u veljači 2006. predstavnici naše udruge, nas četvero je boravilo u parlamentu, spavalo, dok nisu donijeli nadležni odluku da će staviti poziciju, da će uraditi rebalans, da će proračun staviti prvih tih nekih 16 miliona. Od tog momenta stalno je taj zakon dorađivan, sredstva su povećavan, tek sad vide ono što je Arapčić i mi što smo tvrdili, ima oko 400 tisuća, dakle 15% je osoba s invaliditetom u BiH po različitim osnovama. Nije samo osoba s invaliditetom u kolicima ili onaj slijepi. Ljudi sa različitim oštećenjima, 5 grupacija postoje, jako je prisutna neinformiranost. Iznenadim se ponekad i od vrlo obrazovanih ljudi, ne znaju šta je invaliditet. Mi to stalno ponavljamo, naglašavamo. Naši različite vrste invaliditeta, vidljivi i nevidljivi, recimo kombinirane smetnje, osobe s invaliditetom, s dijalizom, karcinomom, su isto osobe s invaliditetom, one imaju problema i potrebe, imaju i naknadu po osnovu tjelesnog oštećenja. Tako da se iz godine u godinu povećava taj broj osoba s invaliditetom, ali smo u isto vrijeme i dalje diskriminirani jer samo 90 i 100% imaju novčanu naknadu, a do 80% to su jako visoki postoci oštećenja, nemaju. Hvala Zore, da ne bi zaboravio, baš vas to u tom dijelu mislio i pitati. Zakon osnovna socijalne zaštite nudi novčana primanja u lidima od 90 i 100%. Međutim, RVI, ratni vojni invalidi, imaju pravo 20-30 do 100%. Dakle, jer se išta ispred udruge na nivou federacije, vaše udruge činilo, radilo, pisalo amandmane da se izjednače prava, što sve međunarodne konvencije o ljudskim pravima zagovaraju, da su jednako invalid civilni 20% i RVI, odnosno ratni vojni invalidi. Dokle se došlo? Priprema se jedan novi zajednički zakon o osnovama socijalne zaštite gdje bi se po najnovijem približile osnovce. Različite su osnovce, različiti postoci, to je vrlo neprihvatljivo. Pomalo se otvara svijest, bila sam u parlamentu kad se radila jedna strategija, kad i ratni vojni izričito daju izjavu da su suglasni, da se te osnovice približe i da se da civilnim osobama s invaliditetom neka naknada simbolična koliko je moguće. Mi ne tražimo nešto nemoguće, nego da se postojeći fond rasporedi na one kojima pripada. Hvala. Nekako me vaša borba, vaše udruge, asocira na borbu razvojačenih, zaboravljenih branitelja. Postoje, i vi ste toga svjesni, bešćutne političke elite u federaciji, pa čak i u županiji Zapadno-Hercegovačkoj, koje baš nemaju senzibiliteta, osjećaja prema razvojačenim braniteljima iz borbenih postrojbi bez ikakvih novčanih primanja, odnosno o invalidnim osobama. Zakon o osnovama socijalne zaštite je donio se i on predviđa civilnu invalidnost, njegu i pomoć druge osobe i pravo na ortopedski dodatak. To je ona punina tog zakona. Međutim, svako polje pa i to treba nadograđivati. Vi ste svjedoci da je u pripremi praktično usvojen zakon o roditeljskom statusu njegovatelja. Dakle, statusa roditelja njegovatelja. Možete reći našim čitateljima i slušateljima dokle se došlo u svezi tog zakona. Još je u fazi nacrta, mi smo isto pisali jedan amandman, to je jedan dobar prijedlog dopune zakona o osnovama socijalne zaštite i civilnih žrtava rata i obitelji s djecom, gdje bi se računalo na
posebno obitelji, odnosno roditelje koji imaju djecu koje treba njegovati 24 sata. Ti roditelji nisu nikada koristili ni trošak naknade školovanja, ni boravka u centru, ni bilo kako od države, a da li su uložili sebe njegujući tu djecu 24 sata. Nisu imali prilike ni razmišljali za posljedice, tako u tom smislu išao je prijedlog da ti roditelji koji imaju djecu koja ne koriste druge usluge, oni su stalno doma, da dobiju naknadu i socijalno i zdravstveno osiguranje, znači osnovicu, uplatu doprinosa za mirovinsko osiguranje, što smo mi zagovarali u samom startu jer smo čuli da postoji ta vrsta naknade u nekim državama. I evo, to je bio nekada san. Čuli smo da ima neko u parlamentu koji ima dijete s takvim poteškoćama i on je to detaljno predložio u federalnom parlamentu i nadamo se, računamo da nema previše takvih obitelji i djece, da će to uskoro zaživiti. U 9. mjesecu trebao bi se taj zakon ići na oba doma i na usvajanje i krenuti sa... U prijedlogu je pisalo 1.1.2020. po meni se čini, uvijek se ti rokovi prolongiraju, ali vrijeme leti, nek bude od 1.1.2021. bit će to dobar zakon i dobar iskorak u nešto dobro, nešto novo za zaštitu obitelji. Hvala. Bio je paralelno sa zakonom o dopisnim pravima branitelja i gdje smo mi razvojačni branitelji isto sudjelovali u raspravi i podržali smo taj zakon kao dobar korak za roditelje koji se skrbe za djecu sa smetnjama u razvoju, odnosno invalidnim osobama. E sada, prije nego se dotaknemo današnje situacije oko što vi borite, interesira nas jedna stvar. S obzirom da su invalidne osobe, a poglavito djeca, osobe kojima je potrebna velika pažnja, senzibilitet i osjećaj, korona kriza je u dobroj mjeri poremetila ljude, dakle i to invalidnu djecu. Oni su u ovom vremenu zatvoreni u zatvorenom prostoru, što nije tendencija da oni budu u zatvoru. Oni moraju se družiti i to je njima socijalizacija, ali jako mnogo znači. E sada, možete nam reći iz iskustva na terenu, kakva su vaša iskustva vezana za koronu i za djecu koja su u zatvorenom prostoru? Vrlo malo se o tom problemu javno istupalo i pričalo. Kroz naše iskustvo, ta djeca su i obitelji zakinute za njihovo pravo druženja i izlaženja. Mi smo prekinuli sa športskom sekcijom, prekinula se nastava, nije radio centar, tako da su oni jednostavno zaustavljeni. Rekli su nam roditelji, ona neka djeca koja su imali stručnu pomoć u Centru za socijalni rad, da su izgubili onu rutinu i ono što su naučili, one vještine. Mišljenje smo da ne bi trebalo tu djecu ograničavati u njihovim potrebama, izići im u susret maksimalno iz tog razloga, a evo, nije loše iz ekonomskih i drugih aktivnosti. Mi smo pokrenuli ovih dana, vidimo da se ništa ne događa u ovo blagdansko vrijeme, uočnice Velike Gospe, humanitarnu akciju sakupljanja na mostu gdje naši članovi dolaze svaku večer, druže se s nama. A naši ljudi, gospodarstvenici, su dali svoj doprinos, dali su određene proizvode koje mi nudimo. Bez cijene želimo se, prvenstveno naš je cilj da se družimo, da dođu ljudi, da vide šta mi to radimo, šta nudimo, kako možemo jedni drugima pomoći, tako da smo zadovoljni. Imali smo već 3 večeri akcije, odaziv je odgovarajući s obzirom na situaciju ekonomsku, s obzirom na koronu i ta ograničavanja kriznog stožera. Djeca su presretna, oni pitaju samo gdje nam je trener, gdje je ovo. Sinoć se Igor pojavio na mostu, oni se objesle njemu oko vrata, gleda žena šta je. Puni su ljubavi, puni su
zadovoljstva, vrlo malo su zadovoljni i sretni i moramo biti osjetljivi prema toj populaciji i pružiti im šansu ono što njima treba, a ne traže puno. Sad smo znači došli do onoga terena što nas najviše interesira, dakle udruga osoba s invaliditetom županije Zapadno-Hercegovačke pokrenula je humanitarnu akciju prikupljanja pomoći kako bi se stavili u funkciju bivši prostori Centra za socijalnu skrb u Širokom Brijegu, gdje je namjera udruge osnovati poduzeće, koliko smo popratili medijima, vi ste dali lijep naziv Osmijeh, to je stvarno simbolika jaka. I možete nam reći koja je vaša namjera konačno s tim poduzećem Osmijeh, jer to poduzeće vjerojatno će moći zapošljavati invalidne osobe itd. Itekako da. Dugo smo razradili ideju, imali smo taj idejni projekt i sve mogućnosti sagledali i zatvorili krug. Ja nikad u životu nisam počimala neki projekt ako nisam vidjela trajno rješenje. Sa svojim suradnicima mi smo do kraja razradili ideju. Prvi dio ovog kad dobijemo ključeve, odradimo razgovor s načelnikom, gradonačelnikom, on je zaista susretljiv već prošle godine, da nije korone, ovo bi već bilo u funkciji, nas je osporilo u tom našem projektu i akcijama i radovima, tako da ćemo dovesti struku da vidimo, da prilagodimo prostor našim potrebama. Planiramo dvije radionice napraviti u prvom dijelu, to ćemo napraviti 100% u samom startu od postojećih sredstava, jer imamo i volontere koji će krećiti besplatno, ljude koji nude i namještaj i dio tog projekta, uglavnom bit će zatvoreno, i naći asistente koji će s njima raditi u određeno vrijeme da bi se djeca družile, da bi ovaj problem riješili o kojem smo pričali, njihovog izlaska iz kuće i druženja. U drugom dijelu, pošto rekli smo, postoji fond za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba s invaliditetom koji stimulira zapošljavanje osoba s invaliditetom i sufinancira. Ići ćemo na registraciju privrednog društva za zapošljavanje osoba s invaliditetom, za zapošljavanje i rehabilitaciju osoba s invaliditetom, Osmijeh. Od njih trebali bi dobiti, nema razloga da ne dobijemo, poticajna sredstva kroz lot 1 za uređivanje prostora za kafić. Tu bi trebalo za početak 3 osobe s invaliditetom najmanje početi raditi i za 6 mjeseci kad dobijemo status možemo ga preurediti za vid radionice. Mi smo u toku svih pravilnika i rada fonda, tako da znamo svoja prava, znamo ljude koji gore djeluju, koji će nam pomoći u ostvarivanju našeg projekta. Ta djeca bi imali osigurana primanja za početak dok on stane na svoje noge, dok počne ekonomski ostvarivati dobit. Dakle, početna sredstva i za opremu kafića fond nam treba dostaviti, financiranje plaća svih 9, najmanje 9 ljudi za radionicu, i to sve osobe s invaliditetom. Evo nam direktora budućeg za to, na Mladima svijet ostaje, to je moja ideja. Obučili smo ga, kolegica Ljiljana i ja, sve moguće poslove vezano za udruge, jako je senzibiliran, odgovoran, pošten, ima sve kvalitete što trebaju za jednu čelnu osobu koja će biti na čelu tog privrednog društva. Vidjeli smo sad kod križa Mariju Lović, ona je se družila sa članovima naše udruge i vaše udruge, ona je član Skupštine županije Zapadno-Hercegovačke i mi smo dužni reći ovaj put da je ta zastupnica u Skupštini uvijek se borila za prava interese udruge razvojačnih branitelja, pa čak i invalidne osobe progovarala. E sad, ona je ta koja daje nesebičnu podršku, moralnu i svekoliko drugu, ali nas interesira ovdje da nam iskreno odgovorite kakva je vaša suradnja sa Ministarstvom rada i socijalne skrbi u županiji, s vladom županije, a već ste napomenuli sa Mirom Kraljevića, gradonačelnikom Širokog Brijega, da je suradnja korektna, pa nas interesira da nam malo o tom dijelu progovorite. Mi imamo
korektnu suradnju i sa županijom zapadno-hercegovačkom, naročito sa vladom, a ponaosob moramo istaknuti resorno ministarstvo zdravstva, rada i socijalne skrbi novog ministra Pejića za svaku pohvalu, jer nam je dao vjetar u leđa od kada je ministar Pejić, čelni ministar, mi smo dobili odgovarajuća sredstva u vladu, poziciju za materijalne troškove i rad ove udruge. Sve ove godine bili smo zakinuti, od jednokratnih pomoći smo se nekako financirali s jednim minimalnim iznosom koji nije mogao ni blizu zadovoljiti naše potrebe, ali evo i danas mi idemo na projekte, borimo se na sve moguće načine da ispunimo svoje ciljeve. Svaki postavljeni zadatak do sad smo uspjeli odraditi, ja se nadam uz Božiju pomoć, pomoć dobrih ljudi da će i ovo sve ići kako treba, jer ovaj projekt je zaista od velik zalogaj, velik iskorak, drugi po redu u federaciji za ovo poduzeće za zapošljavanje osoba s invaliditetom. To mi je još cilj odraditi u ovom svom radu, već sam se pomalo umorila, ali se ne predajem. Svaki postavljeni cilj treba odraditi pošteno i zahvaljivati Bogu. Bez njegove pomoći ništa ovo ne bi bilo kako treba. Zorale, hvala na razgovoru i vjerovat nam je svima i našim članovima udruge, naše razvojačne branitelja, pošto smo mi smo pomenuli, prošli iste kalvarije skoro kao i vi, da će ovaj vaš projekt zaživjeti, uspjeti. Hvala vam, Zorale. Hvala vama, svako dobro, u svakom slučaju svaka podrška svih dobro dođe, a mediji su nam zaista bitni. Ako nije nešto objavljeno, izgleda da nije odrađeno.